Poslušajmo tko to govori o uništenju katoličke crkve sa sjedištem u Vatikanu. Naime, postoje sile koje se trude uništiti Vatikan kroz korupciju, pohlepu za novcem, različite skandale itd. Međutim, to nije bilo dovoljno i zato se sprema još žešća borba zbog potpunog uništenja. Talijanska katolička stranica La Lucia de Maria donosi razgovor jednog egzorciste s Luciferom za vrijeme egzorcizma. Ta stranica ističe da riječi iz dijaloga kojega ćemo čuti nisu dogmatski materijal, što znači da nikoga ne obvezuju na vjeru. Ipak, koliko god zvučalo čudno, ovakvi razgovori nisu rijetkost u svijetu egzorcizma, gdje svećenik s posebnom vlasti crkve za ovu službu može prisiliti demone da progovore o svome planu. Egzorcist započinje razgovor s Luciferom. U ime bezgrešne djevice Marije ja ti zapovjedam, reci istinu o tome što se događa u crkvi Krista. Lucifer: ne, samo to ne. Sam osjećaj dok izgovaraš njeno ime, beskonačna mi je muka. Ne želim pričati o tome, ali me ona sili, ti gadni svećeniče. Katolička crkva je pod napadom. Sile tame su puštene protiv zaručnice. Ovo je posljednji napad što ga dajemo crkvi. Ostavka pape, uzeta u punoj slobodi i svijesti, utabaće naš put za posljednji frontalni napad. Isus se vraća na zemlju. Ona je tamo, dolazi na zemlju. Ne znam gdje i kad, ali osjećam da je taj dan vrlo, vrlo blizu. Moje snage blijede sve više, pa moram svu energiju uložiti u slanje milijarde demona protiv apostolske stolice. Korupcija nije bila dovoljna. Pohlepa za novcem nije bila dovoljna. To ništa nije dovoljno da se probudi nova afera. Borba se vodi tako da je konačni ishod uništenje crkve u Rimu. Egzorcist: u ime Krista, reci mi što ćeš činiti protiv Boga. Lucifer: u protekle 2000 godina pali anđeli uz pomoć crkvenih i tiranskih političara pokušavaju ubiti vjeru u Nazarećanina. Nažalost, još nismo uspjeli jer pripada svemogućem Bogu. Moramo zauzeti prijestolje vikara. Svi naši napori su uzaludni jer vrata pakla ne mogu prevladati. Ali mi ne odustajemo. Mi ćemo i dalje udarati, ranjavati one koji se predaju u naše ruke. Radimo na ubijanju stanovništva, zatvaranju samostana, ali ne možemo dobiti one žene i muškarce koji šute iza rešetaka. Još uvijek postoje mladi ljudi posvećeni molitvi i tišini. Prokletnici. Egzorcist: u ime svemogućeg Boga ja ti zapovjedam da mi kažeš ono što pokušavate učiniti. Lucifer: ne, neću reći. Egzorcist: zapovjedam ti u ime predragocjene krvi Kristove da mi kažeš što sam te pitao. Lucifer: vi se utapate u grihu. Većina čovječanstva je moja, duhovno mrtva i ne može se oporaviti. Mnogi kardinali, biskupi i svećenici okrenuli su se neslaganju s tradicijom crkve. Iza progresivizma, iza nekih postkoncilskih otvora, tu smo mi. Želimo zbunjenosti i podjelu unutar i izvan Petrove stolice. Na tome mnogi padaju i broj onih koji završavaju paklu povećat će se. Egzorcist: u ime svetih mučenika, svetog Pija i svete Bernadete, reci mi istinu o budućnosti crkve. Lucifer: ne znam budućnost, to samo on zna. Ne znam što će se dogoditi u budućem trenutku jer samo on zna. Ne predviđam događaje, znam samo sadašnjost. Ja sam izgubio, pobunio se, izgubio sve, izgubio raj, ali imam cilj. Povući što više duša u moje carstvo muka,
Želimo svetiti svoje protjerivanje iz raja tako da ću Bogu oteti duše. To je moja vječna osveta. Na kraju ovoga što smo čuli, dodajmo još i ovo. Sve kršćanske crkve su na udaru. Sotona vojuje borbu protiv svih Isusovih učenika. Zna da ima još malo vremena do sudnjega dana i zato je toliko napadan. Pomolimo se danas za sve ljude na svijetu da ih Bog sačuva od zla. Pomolimo se za mir i ljubav u ljudskim srcima i svakako da prepoznamo zamke zloga kako ne bi upali u njih. Izbavi nas, Bože, od zla. Dođi kraljestvo Tvoje, dobri Bože.